Naravno, naravno, da poručim turskoj naciji da se održe, da ne dozvole da im zemlja propadne. Poručujem da predsjednik današnje države Turske, da smo mi uz njega iz udruženja Pokret majke enklava Srebrenica i Žepa iz Bosne i Hercegovine, koji podržavamo Tursku, koji želimo stabilnost u Turskoj, a poručila bi velikim silama Americi i Rusiji da se pobrinu da one zmije koje se nalaze u njihovim zemljama, a koje potkrepljuju destabilnost Turske, da ih spriječe, da ih uopšte ili isporuče Turskoj. Jer nama je dosta više beskućnika i siromašnih zemalja. Turska je jedna jaka zemlja, mi je podržavamo, jer ako je Turska bogata, ako je Turska stabilna, i nama u Bosni stabilnost će biti bolja. Mi smo doživjeli zlo gdje je mogla i Amerika i Rusija i taj veliki svijet spriječiti. Mi smo propatili, mnogi su beskućnici, mnogi su ožalošćeni i dan danas svjesni smo i vidimo šta se dešava. Propade Libija, propade Sirija, propade i zemlje, a velike sile kobajagi nešta čine. Neka se jednom osvijesti, ovo je planetarna katastrofa, ako se desi da još i Turska propadne. Jedna velika zemlja, jedna jaka, bogata, gdje imamo svi od nje lijepu korist. Jer ako su jake zemlje stabilne, i nama malima je veća sigurnost. Još jednom želim svu ljepotu i Turskoj i nama ovdje u Bosni i onima koji misle dobro za čovječanstvo. Moje ime Kada Hotić, udruženje Pokret majke enklava Srebrenica i Žepa. Hvala. Da poručim samo majkama Turske da ne dozvole da njihovi sinovi postanu jedni ubica, a drugi žrtve.